Zlatko Bajić je s nama. Zlatko, očekujete stvarno težak ispit, glavni meč si večeri u Splitu na svojoj priredbi, bori se za titul protiv Wendela Zalmana. Možeš li vam reći nešto više o borbi? Pa za borbu se spremam s trenerom Mladenom Kraljicom, trenerom iz UFC-a, iz Opatije. Sparam s Ivanom Stavićom, dva puta svjetski profesionalni prvak u talijanskom boksu. Wendel je tvrd borac, dosta iskustva u profesionalnim mečevima. Sparing partneri su bili moji puno bolji i iskusni od njega, tako da kad sam s njima radio, vjerojatno mi trebao s njim dobro odraditi borbu. Imao si malo dužu pauzu, prošle godine si trebao imati jedan bitan meč za tvoju karijeru, je nešto se izjelovilo, pa si osjetio malo zamor, evo sad se vraćaš nazad, kako će to utjecati na tvoju pripremu? Pa mislim da to ne bi trebalo omisliti ništa. Malo je došlo do pada motivacije kad se ozlijedio par sati prije borbe. Sad sam opet našao motivaciju, motivirao se i s jakim trenizima, s trenerom Krančićem i s parim partnerima. Ne bi to trebalo biti problem. Skupio si dobru ekipu, Krančić je čak došao ovdje u Zagreb. Tu se pokreće nekakva mala dvoranica, možeš reći nešto više o tome? A to ćemo iza borbe. Ulog je velik, naslov Infusion pojasa. Priča se odmah i o nekom eventualnom revanšu ako pobjediš. Možeš li vam reći nešto o tim planovima? Pa da, treba biti ga u Amsterdamu ako pobjedne u tu borbu. Ja se nadam ću pobjediti pred domaćom publikom. Pa u Amsterdamu vjerojatno isto. Rekao si mal nabijen, brz, eksplozivan borac. Vidio sam neki njegov skor, uglavnom ako je završao, odnosno ako pobjeđuje, meč je završao u prvoj rundi. Pa to ovog puta neću uspjeti. Jesi spremao neku posebnu taktiku? Otkrićemo na borbi, aj trenimo par taktika s taj meč, ako ne ide kako u jednom planu iću u drugom, tako da smo spremni. U svakom slučaju radio si nešto specifično, baš za ovog borca? Da. A nizak je traga napada na te njegove košeje, široko, kada on radi široko, traga kontrirati, traži ga i otvori. Reci nam, ostatak prirodbe, dosta poznatih imena što se tiče hrvatske scene, možeš malo najaviti i ostale mečeve? Pa bori se protiv reprezentacije Hrvatske i Nizozemske. To su i profesionalni borci, nisu to amaterska reprezentacija, tako da to nisu ovi koji idu na natjecanje Evropsko i svjetsko prvenstvo. To su dečki koji rade profesionalne borbe. Nizozemci tvrdi protivnici najjača sila na svijetu, tako da će bit će teško. Biće dobra prijatelj. Očekuješ punu dvoranu, znam da imaš dosta svojih navijača tamo oko Šibenika gdje si svako ljeto. Pa da, trebalo bi dosta navijača. U Splitu nije bila priredba već 3 godine, to je isto jedan od valjda motiva za splitsku publiku. Vrhunski borci dolaze se bori sa Hrvatom, tako da ovog puta će biti stvarno ratni drikom. Fizička priprema, uvijek si spreman kao i obično, vidim vrlo dobro, možeš li reći nešto o tome, pretpostavljam da si bazu napravio prije dolaska ovdje u Zagreb. Pa da, radio sam u Šibeniku trening preko ljeta i sad smo samo tu finiš sa trenerom Mladenom i taktiku i sve za sparing u Zagrebu radi. Evo i za kraj nekakav poziv navijačima, ako možeš se okrenuti u kameru i pozvati navijača da dođu podržati u ovom bitnom meču za nastavak tvoje karijere koja je zapravo tek na početku. Pa ja vas pozivam da dođete u Split na priredbu, nadam se da ću uzeti pojas prvaka svijeta u Splitu, da će biti ta trka i dobra priredba. Hvala ti, Zlatko, evo možeš dovršiti još. Da ću se od sebe potrudit da to uspijem. Hvala ti, Zlatko, i nadamo se, pratit ćemo to u Splitu. Hvala tebi.